Usporeni rad štitnjače nastaje kada hormoni štitnjače ne djeluju pravilno, tada se usporavaju gotovo svi procesi u tijelu. Metabolizam, rad srca, tjelesna temperatura, energija i hormonalna neravnoteža. Prvi simptom je kronični umor, stalan osjećaj iscrpljenosti i nedostatka energije čak i nakon kvalitetnog sna. Dva, gubitak apetita. Smanjena potreba za hranom, ali bez očekivanog gubitka tjelesne mase. 3. Netolerancija na hladnoću. Osjećaj hladnoće u okruženju koje drugima odgovara uz često hladne ruke i stopala. 4. Smanjena tjelesna temperatura, jer tijelo proizvodi manje topline, što dovodi do stalno niže bazalne tjelesne temperature. Broj 5. Je usporeni rad srca. Niži puls u mirovanju, te osjećaj slabosti i bržeg zamaranja. Broj 6 je debljanje, povećanje tjelesne težine, iako nema povećanog unosa hrane. 7 je povećan kolesterol, često povišene masnoće u krvi bez jasnog prehrambenog razloga. 8 su bolne menstruacije, neredoviti bolni menstruacijski ciklusi zbog hormonske neravnoteže. 9. Mliječni iscjedak iz dojki, pojava iscjedka iz dojki izvan trudnoće ili dojenja. Te 10. Osjećaj slabosti mišića i grčevi. Osjećaj slabosti, ukočenosti i učestali grčevi u mišićima mogu biti znak bolesne štitnjače. Ako prepoznajete više od ovih simptoma, morate ići provjeriti bolesnu štitnjaču. Uvijek sve radite sa kontrolom vaših izabranih liječnika.